Dobar vam večer, poštovani gledatelji, hvaljen Isus i Marija. U prvom izdvojenom nakon ljetne stanke analiziramo turističku sezonu na izmaku. Što kažu brojke, zašto turisti biraju upravo Hrvatsku, kakav je profil gostiju i kakav tip odmora preferiraju. Osim toga, govorimo i o vidljivom porastu interesa za kontinentalni turizam, ali i velikom potencijalu vjerskog turizma u Hrvatskoj koji tek treba biti iskorišten. Uvodni prilog pripremila je naša zadarska ekipa. Hrvatska je turistička top destinacija Mediterana. Ovoga ljeta ostvareno je čak 90% dolazaka i noćenja u odnosu na rekordnu 2019. godinu. Uspjeh ljetne sezone nadišao je sva očekivanja. Ispunili smo ono očekivanja od prošle godine naših gostiju koji su nas doživjeli kao sigurnu destinaciju, već naravno puno predivnih atrakcija, plaža, sunca i mora, ali i raznih aktivnosti koje mogu kod nas iskusiti. To nije bila samo slučajnost, već da je to zaista jedan dugoročni rad na našem proizvodu, na podizanju kvalitete i evo, drago nam je da su to gosti prepoznali. Sezona je dobro pripremljena i s epidemiološkim mjerama. One su onako, ja mislim, dobro dozirane, tako da i mi domaći možemo živjeti normalnim životom, a i naši gosti su to prepoznali. Opet sve nekako funkcionira, mogu se opustiti kod nas, blizu smo im, ne moraju puno se zabrinjavati oko povratka kuće, evo nije se ni desilo nikakvih zatvaranja granica, tako da možemo očekivati još i nastavak ove dobre priče. Ovdje postoji mnogi otoci. U Hrvatskoj sam prvi put. Zaista sam iznenađen ljepotom i ljudi su jako ljubazni. To je stvarno lijepo. Zabavljali smo se, jako je lijepo iznad svih mojih očekivanja. Nikad prije nisam bila u Hrvatskoj. Uvijek sam predstavljala sebi lijepom tu zemlju. I da, lijepa je. Vidjela sam slike na društvenim mrežama. Hrvatska je tako lijepa i ja sam htjela vidjeti te ljepote. Mnogi moji prijatelji već su bili u Hrvatskoj. Također i moji roditelji još prije 20 godina. U Hrvatskoj je jako lijepo, ali rekla bih da još nije sasvim poznata. Osobito za mlade ljude i obitelji. Treba doći ovdje i ne samo ostati na jednom mjestu, nego i okolo putovati. Puno toga razgledati, ne biti samo u mjestima, nego otići i u brda. Prezadovoljni smo način na koji se odvilo u 8. mjesecu i krajem 7. mjeseca. Predivan je osjećaj da ljudi žive i da uživaju. Od siječnja do srpnja 2021. bilo je skoro 6 milijuna noćenja. Od toga domaći su ih ostvarili 1 milijun i 800.000. Iznad svega, Hrvatska je jako sigurna zemlja. Mogu izaći vani u 2 ujutro i osjećam se sigurno. Puno je mogućnosti za zabavu. Zadar je jako lijepi grad i otvoren. Hrvatsku su ovo ljeto najviše posjetili gosti iz ovih zemalja. Slovenija, Njemačka, Poljska, Češka, Austrija, Slovačka i Mađarska. A zašto turisti toliko vole Hrvatsku? Zbog čudesno lijepih mjesta u Hrvatskoj. Ali iznad svega ljudi su jako ljubazni. Srdačno vas dočekuju, svi su s osmijehom. Nikad nismo imali ni jedan problem. Svima ću pričati o Hrvatskoj. Voda, more, jako je bistro. Jako je lijepo plivati ovdje u čistom moru. Zbog vremena, definitivno zbog mora. More je jako toplo, sunčano je vrijeme. Jednostavno je predivno ovdje. Veseli nas što cijela županija broji odlične rezultate, odlična povećanja, da imamo što više ponude u zaleđu, posebno u jednom tom ruralnom, autohtonom dijelu koji se više pruža dobre prilike, ne samo smještene, nego i za gastronomiju, za kušenje vina, maslinovog ulja i drugih naših odličnih proizvoda. Da. Ciao, ciao. Siete fantastici. U studiju pozdravljam gospodina Tončija Glavinu, državnog tajnika u Ministarstvu turizma i sporta. Dobar vam večer, dobrodošli u Izdvojeno. Dobar večer, veliki pozdrav vama naravno i našim gledateljima. U emisiju se možete uključiti i vi, dragi gledatelji, i to putem našeg Facebooka. Pitamo vas zbog čega turisti u tolikom broju posjećuju Hrvatsku i po čemu se to razlikujemo od ostalih destinacija na Mediteranu. Neke od vaših komentara objavit ćemo i pročitati na kraju ove emisije. Gospodine Glavina, kratki presjek ovogodišnje turističke
sezone. Čuli smo u prilogu, približili smo se onoj rekordnoj 2019. Zasigurno imamo razloga za zadovoljstvo. Pa da, imamo sigurno. Pazite, ono što je uvijek posebno interesantno kad govorimo o turističkim rezultatima, to je bilo tako prošle godine, tako i ove godine, što mi govorimo o turističkim rezultatima uslijed globalne pandemije. Dakle, prošle godine smo imali tu prvu pandemijsku turističku godinu, turističku sezonu. Ovo je druga. Mislim da ćemo se složiti svi skupat kad kažemo da niko nije očekivao da ćemo biti dvije godine, odnosno da ćemo imati dvije sezone takve posebnih okolnosti, dakle pandemijskih. Međutim, kako stoje stvari, izgleda da ćemo ući u treću. Jel'i? Dakle, činjenica jest da ova situacija s ovim virusom ne nestaje i neće nestati preko noći, da je to nešto što će biti, da će nažalost taj virus biti s nama i da ćemo jednostavno morati se naučiti još bolje i kvalitetnije s time živjeti. A mi smo to pokazali kao zemlja, kao nacija i u turističkom smislu. Dakle, mi smo prošle godine, dakle u prvoj pandemijskoj godini, imali jako kvalitetan odgovor na taj izazov, gdje smo povukli nekakve vrlo odvažne korake kao vlada da pokušamo minimizirati negativne učinke jednog kompletnog ekonomskog zastoja koji se dogodio, a koji je između ostalog najviše pogodio turizam, turističke i ugostiteljske djelatnosti, jel? I one su nadalje još uvijek među najugroženijima. I to nam je bio nekako pokazatelj što trebamo napraviti u ovoj godini i uistinu jedan vrlo jasan, koncentriran napor Vlade Republike Hrvatske sa svim svojim sastavnicima i naravno Ministarstva turizma i sporta na čelu sa ministricom Brnjac i sustavom turističkih zajednica, gdje smo cijelu zimu mukotrpno radili pokušavajući se pripremiti na ono što dolazi, isto tako da pokušamo stvoriti još jaču poziciju Hrvatske kao najsigurnije ili jednu od najsigurnijih turističkih destinacija u Europi. I cijeli niz programa koji smo provodili i mjera. Dakle, ako ćete se sjetiti, mi smo recimo prva zemlja u Europi koja je krenula sa digitalnim COVID certifikatima. Dakle, na nivou Europe je taj cijeli projekt krenuo sa 1. srpnjem. Mi smo već 1. lipnja krenuli kao prva zemlja u Europi sa ciljem da se prezentiramo i da damo našim gostima do znanja ne samo da smo sigurna destinacija, nego da će prelazak granice i ulazak u Hrvatsku i što je još važnije i izlazak iz Hrvatske biti jednostavan uz nekakve vrlo jednostavne, transparentne uvjete, a to su bile ona tri poznata pravila, dakle ili ste cijepljeni, ili ste preboljeli, ili ste testirani. Pa onda kad se sjetimo da smo provodili, da smo radili cijelu zimu na projektu Safe Saving Croatia, dakle to je jedna kampanja koji bi bio cilj da, možemo reći, edukativnog karaktera kampanja, ali isto tako kampanja koja je trebala nas predstaviti svim našim emitivnim tržištima kao zemlju u kojoj je boravak siguran, u kojem brinemo za njihove zdravlje. Pa kad pogledamo da smo osigurali preko 350 mjesta za testiranje, kada pogledamo da smo imali posebnu akciju cijepljenja turističkog sektora, to je jako dobro odjeknulo na našim tržištima, pa onda kad smo krenuli s turističkom sezonom, smo išli sa kampanjom, jako o tom se malo priča, ali isto vrlo, vrlo važno, mi smo išli i komunicirali smo vanka sa kampanjom cijepljenja turista. Dakle, mi smo omogućili našim turistima da se cijepe u Hrvatskoj. Sve to skupa je stvorilo jednu poziciju, jedan imidž Hrvatske kao izrazito sigurne destinacije i naravno neke naše strateške prednosti koje nam idu u prilog, a to je da smo zemlja koja je dostupna, koja ima izrazito dobru, kvalitetnu razgranatu cestovnu mrežu, dakle autocesta, sa ovim još iskorakom koji će se dogoditi sljedeće godine sa Pelješkim mostom i otvaranjem cijelog juga Hrvatske za dostupnost gostima koji putuju automobilom ili autobusom, će dati nevjerojatno velike učinke i prednosti. Tako da, cijeli tu niz faktora, ali naravno moram isto tako naglasiti i ovdje pohvaliti javno i zahvaliti se našem turističkom sektoru, realnom sektoru, koji je jedan od razloga sigurno zašto turizam je među najkonkurentnijim gospodarskim aktivnostima u Hrvatskoj, zato što imamo izrazito kvalitetan i konkurentan realni sektor turistički i neizmjerna pomoć i angažman svih strukovnih udruga u turizmu koji su bile vrlo aktivne u sklopu novoformiranog savjeta za oporavak kojeg je oformila ministrica Brnjac i gdje se konstantno radilo, razgovaralo na svemu onome što se može napraviti da se realizira sezona. Dakle, rezultati su potvrda da smo
dobru kvalitetnu pripremu napravili i da su naši turistički djelatnici i svi oni koji rade u turizmu stvarno dali maksimum sebe da realiziramo jednu vrlo kvalitetnu turističku sezonu i to se i dogodilo, ali naravno ne smijemo tu stati jer nije plan da mi s ovim pričamo kao da je kraj. Naravno, mi očekujemo, naprotiv, dakle, mi očekujemo da odradimo i kvalitetnu turističku jesen. Iako brojke nam ne idu u prilog sada, dakle, na rastu su po nekakvoj moje procjene, mi tu plešamo na tom rubu između onog crvenog ili narančastog i to je pitanje vremena kad ćemo ući u tu crvenu fazu, ali neće stati turizam kao takav jer i dalje će se putovati, dalje će putovati ljudi koji su cijepljeni, neće biti potrebe za karantenom i tako dalje. Dakle, očekujemo i kvalitetnu turističku jesen, najave su izvanredne. Dakle, ovaj rujan, pa vidit ćemo naravno i listopad, vidit ćemo sve skupa, a nadamo se ako situacija zdravstvena bude u redu, da bi mogli imati i kvalitetnu zimu. Nemojmo zaboraviti advent, nemojmo zaboraviti Zagreb, kontinent, dakle sve ono što vuče u tom zimskom periodu. Dakle, imamo još posla. Koje su to najpoželjnije, najfrekventnije destinacije u Hrvatskoj? Je li se što tu promijenilo unatrag 5 do 10 godina? Je li možda neka destinacija doživjela skok, porast interesa stranih gostiju? Pa u principu se tu uvijek vrtimo o istim destinacijama. Dakle, imamo naravno iz godine u godinu određeni napredak i možda mijenjanje na toj ljestvici top 10 za jedno mjesto gore dole ili dva mjesta gore dole, ali u principu imamo nekakve naše perjanice hrvatskog turizma. Sad ovisno hoćete gledati po broju dolazaka ili ćete gledati po broju noćenja, ali recimo od Istre koja je uistinu destinacija najkonkurentnija i koja ima cijeli niz destinacija koje su izrazito dobro posjećene i sa vrlo dobrom strukturom kapaciteta, dakle kad krenemo od Rovinja, Poreća, Umaga, Medulina. Pa onda kad se spustimo malo dole niže na Kvarner, imate Crikvenicu, pa imate Mali Lošinj, destinacije koje su uistinu za svaku pohvalu. Pa kad idemo dole malo južnije, imamo Zadar, pa imamo Split, imamo otoke naše, imamo Hvar, Brač, onda naravno grad Dubrovnik. Dakle, to su sve naše Makarska rivijera, to su sve naše destinacije koje se vrte unutar tih, recimo, top 20, koji imaju nekakve svoje specifičnosti i naravno možemo, eto, ako vi ste rekli nekakav period od 10 godina, u periodu od 10 godina jedna destinacija koja je uistinu iskočila i napravila veliki napredak je naš glavni grad, grad Zagreb. Grad Zagreb je definitivno postao jedna vrlo ozbiljna turistička destinacija, vrlo konkurentna i ono što je jako dobro za Zagreb, prvo što je on generator možda jednog sveobuhvatnijeg razvoja kontinenta, dakle, sa velikim brojem dolazaka u Zagreb i potrebom distribucije gostiju stvaraju se prilike i za zagrebački prsten koji jako dobro se naslanja na te turističke brojke Zagreba. Zagreb je destinacija koja je stvorila i imidž i jednu izvanrednu, jednu uistinu fantastičnu atrakciju turističku, turističkih proizvoda, to je advent koji je među najkonkurentnijim, među najboljim u Europi. Isto tako što je jako dobro kod Zagreba, Zagreb ima nekako, ili barem je imao prije ove pandemije, nekako poprilično ujednačen broj dolazaka i gostiju i noćenja kroz svih 12 mjeseci. Eto. Tako da imamo tu pomake. Što je s tipom odmora? Dakle, jeste li primijetili unatrag, evo možemo uzeti taj interval 5 do 10 godina, da naši gosti preferiraju možda drugčiji tip odmora, možda preferiraju malo mirniji ambijent, ne toliko zagušen, ne toliko zagužovan ambijent. Jeste li možda primijetili tu neku razliku? Pa naravno, dakle, imate hrvatski turizam praktički uživa jedno 30 godina, dobro, nešto malo manje, ajde, ali kontinuiranog rasta i razvoja. I mi smo definitivno prošli jednu tranziciju od destinacije zemlje koja je bila dominantno naslonjena, dakle, na jedan turistički proizvod, dakle, sunce i more, godišnji odmori i tako dalje, da smo ipak i kroz naše strateške dokumente
prepoznali nekakve druge turističke proizvode s kojima generiramo dolazak cjelogodišnjeg turizma, odnosno stvaramo motive dolaska u pred i po sezoni. Kao što su? Pa, dakle, kad krenemo od zdravstvenog turizma, kongresnog turizma, aktivnog turizma, enogastronomije, cikloturizma, pa i vjerskog turizma o kojem ćemo razgovarati također danas, dakle posebnih oblika turizma. Mi kontinuiramo na tome, radimo i stvaramo nekakve razloge i motive dolaska u destinaciju i samim time stvaramo i drugčiju strukturu gostiju. Dakle, prije možda 5 godina ili 10, teško ste mogli naći nekakve ozbiljnije grupe gostiju koji su bile vezane za neke od ovih turističkih proizvoda koje sam nabrojio. Međutim, danas je to nekako standardni dio naš ponude. Dakle, uz malu ovu pauzu, da to tako kažemo, jednog organiziranog sustavnog turizma ove 2 godine, jer ipak nemojmo zaboraviti da smo imali jedan strahoviti poremećaj i ja se nadam da ćemo mi tek sljedeće godine se vratiti u nekakve standardne tokove i vratiti sve goste koji putuju radi različitih motiva i dolazaka, ali ono što je jako bitno naglasiti, razvoj tih turističkih proizvoda je nama izrazito bitan zato što jedini proizvod je sunce i more koje generira ono visoku sezonalnost i ono veliki pritisak na destinaciju upravo u ljetnim mjesecima. Svi ovi drugi turistički proizvodi koji su prepoznati kao recimo 10 ključnih turističkih proizvoda u našoj strategiji su proizvodi koji generiraju dolaske cijelu godinu. Dakle, cjelogodišnjeg turizma i to je budućnost hrvatskog turizma, dakle, održiva destinacija sa vrlo konkurentnim turističkim proizvodima koja ima jednako zanimljivu i konkurentnu ponudu kako mora, tako i kontinenta i svega onoga što on pruža, a uistinu kontinent naš je posebna u svjetskim razmjerima neotkrivena mala slatka tajna koju evo mi svojim radom i svi skupa nastojimo i nastojat ćemo da je podižemo sustavno i kvalitetno, jer tu Hrvatska ima strahovito velike prednosti. Evo, spomenuli ste vjerski turizam, bilježite li tu možda porast interesa, da možda budemo kao one zemlje s kojima bismo se trebali uspoređivati poput Italije ili Francuske u tom segmentu, naravno? Da, sigurno. Pa evo, mene to posebno raduje zato što primijeti se i po nekakvim statističkim praćenjima koje mi imamo, ali primijetite ono jednostavno u određenim trenucima, u određenim vremenskim periodima kako sve više i više imamo tih posjeta. Ono što raduje je uvijek su recimo dolazci grupa katoličke mladeži, pa evo ja recimo sam iz Klisa, inače koji se nalazi malo iznad Solina, relativno blizu Sinja, pa me uvijek svake godine fascinira jer mi se kuća nalazi praktički odmah do glavne ceste, pa kad gledamo rijeke i rijeke i mladih i starih i svih onih koji hodočašće u Sinji, nerijetko su polasci, poglavito recimo mladeži upravo iz Bazilike u Solinu na putu za Sinj, i ono što je tu uvijek interesantno vidjeti, jako puno čujete i stranaca, dakle čujete strane jezike, ljudi koji dolaze, dakle stvaramo mi, Sinj je samo jedna od naših marijanskih svetišta koji recimo su strahovito poznati, interesantni, i stvaramo mi nekakvu bazu. Naravno, to je dugoročan rad, kao i za sve ovo drugo što smo spomenuli. Ipak treba puno vremena i puno godina da se u tome prepoznamo kao vrlo konkurentna destinacija, ali zato smo tu, da radimo, da stvaramo i da otvaramo Hrvatsku u tom smislu. Evo kažem, imamo definitivno dobre tu rezultate, a naravno na kontinentu, da ne govorim, tu su prednosti možda još i veće i zbog vrućina i zbog blizine eventualno naših susjednih zemalja sa većim brojem stanovnika i tako. Tako da imamo itekako razloga tu za biti vrlo optimistični. Evo, kad smo se već dotaknuli vjerskog turizma, uključit ćemo u emisiju gospodina Zorana Mičudu, jednog od inicijatora internetske platforme Monasteis. Gospodine Mičuda, dobar vam večer, dobrodošli u Izdvojeno. Dobar večer, lijep pozdrav svima u studiju i režiji. Recite nam, o kakvoj inicijativi je riječ, otkuda uopće ideja i kome se obraćate? Evo, razvoj platforme Monasteis je počeo 2018. godine kada smo prepoznali probleme i potencijal samostanskog tipa smještaja i odlučili ih riješiti kroz platformu koja okuplja sve samostane koji imaju ponudu smještaja. Znači, taj smještaj je specifičan zbog duhovne dimenzije koja na svakoj lokaciji uključuje svetu misu uz opcionalne dodatne sadržaje kao što su duhovne obnove i različite radionice.
Kroz platformu omogućujemo lakšu zapravo rezervaciju i predstavljamo cjelokupnu ponudu na jednom mjestu. Kome se obraćamo? Obraćamo se prvenstveno vjernicima, ali svi su dobrodošli. Gledamo na samostane kao na mjesta evangelizacije i bogate vjerske tradicije, a ono po čemu smo jedinstveni je tehnologija kojom zapravo digitaliziramo jednu jedinstvenu turističku ponudu i predstavljamo vjerski turizam, odnosno samostanski smještaj u Hrvatskoj i u inozemstvu. Recite, je li se ova rekordna turistička sezona o kojoj govorimo odrazila na potražnju za ljetovanjem u samostanima? Općenito, kakav je trend? Uzlazan, silazan, upravo kad je riječ o ovakvom tipu odmora? Pa ova turistička sezona je dala dobre rezultate. Imali smo slučajeva zatvaranja samostana s obzirom na prosječne dobe redovnika i redovnica koji spadaju u rizičnu skupinu. Generalno, trend je uzlazan i svake godine sve više ljudi saznaje za ponudu koju mi nudimo. Vjerujemo da će potražnja za ovakvim tipom odmora samo rasti i ono na čemu radimo je da ponudimo još više vjerskih sadržaja na lokacijama smještaja i mapiramo još više samostana internacionalno, gdje sad imamo nekih 20-ak možda samostana u Hrvatskoj i možda nekih 70 samostana u svijetu, gdje zapravo onda ljudi kroz našu platformu, odnosno turisti, mogu vidjeti ponudu u Hrvatskoj, internacionalno izabrati lokaciju na koju žele putovati i tako na neki način na jedinstven način predstavljamo hrvatsku ponudu, odnosno hrvatski vjerski turizam u svijetu. Kako ostvariti taj veliki potencijal vjerskog turizma u Hrvatskoj? Kako unaprijediti ponudu, kako popularizirati primjerice naša svetišta i prošteništa diljem Hrvatske? Evo, čisto jedan podatak Nacionalnog talijanskog instituta za turizam. Vjerski turizam u tu zemlju godišnje privuče više od 5,6 milijuna posjetitelja, od čega 3,3 milijuna inozemnih turista. Što mi možemo učiti od njih, što mi možemo napraviti u idućim godinama? Tako je, mislim, vjerski turizam je jedan od najstarijih oblika turističke ponude. Prema nekim statistikama u svijetu preko 300 milijuna putovanja je motivirano vjerom, a Hrvatska je trenutačno samo tranzitna destinacija prema Međugorju, bez obzira na bogatu vjersku tradiciju s preko 300 samostana, 1400 župa i 20 svetišta, dakako nemaju ni sve župe, ni sve samostane mogućnost neke vjerske ponude, ali opet to su neke velike brojke koje su trenutačno u potpunosti na neki način prolaze ispod radara. Važno je spomenuti da je za unapređenje ponude ključna suradnja između svih najvažnijih dionika, znači prvenstveno ministarstva, crkve, samostana i župa. Znači još smo 2018. pokrenuli inicijativu za dopunu pravilnika o kategorizaciji i da se u strategiji razvoja turizma do 2030. istakne vjerski turizam na neki način kako bi se omogućila ulaganja kroz određenu promociju preko Hrvatske turističke zajednice, znači u smislu da se na neki način kroz mapiranje tih svetišta, kroz izradu promotivnih video materijala, da se jednostavno da informacija turistima vani da imamo što za ponuditi. Međutim, imam nekako dojam da je nakon početnih razgovora tu sve nekako, nažalost, stalo. Gospodine Mičuda, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam što ste bili gost izdvojenog, svako dobro. I evo, sretno sa ovom internetskom platformom Monastis i sa svime što radite. Hvala, svako dobro. Gospodine Glavina, čuli smo, evo, hoće li se tu možda nešto promijeniti po pitanju vjerskog turizma, hoće li ministarstvo možda urgirati i više se posvetiti tom segmentu. Vidimo da je potrebna suradnja više dionika, zasigurno tu spada i vaše ministarstvo. Pa evo, upravo je dobro vrijeme da o tome sada razgovaramo, jer mi smo upravo sada trenutno u procesu izrade nove strategije održivog razvoja do 2030. godine. Evo, gospodin Mičuda je čak to ispomenuo. Dakle, sada upravo je vrijeme kada intenzivno komuniciramo sa dionicima i kada stvaramo temelje, dakle, nekakvog našeg budućeg usmjerenja. Evo, ja pozivam sve dionike koji su najviše inverzirani za vjerski turizam, ali i za sve druge posebne oblike turizma, da se maksimalno uključuju u ovaj proces. Dakle, mi smo stvorili jednu vrlo široku i vrlo heterogenu radnu skupinu koja radi na izradi, ili da to tako bolje kažem, na jednom kontroliranom procesu izrade strategije razvoja
turizma, održivog turizma Republike Hrvatske do 2030. godine. A inače, izrađivač ove cijele strategije je Fakultet za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu, dakle u Opatiji, dakle sveučilišta u Rijeci, sa njihovim konzultantskom kućom partnerom. I na tome se upravo radi. Pa evo, mi, dakle, u sklopu tih procesa, koji je jedan metodološki utvrđen proces koji ima, nakon kažemo, svoju glavu i svoj rep, kontinuirano razgovaramo sa različitim interesnim skupinama, da to tako kažemo. Pa evo, vjerujem da su kolege iz fakulteta možda već i obavili ove razgovore. Ako nisu, onda je to nešto što predstoji u ovom periodu, da to je, dakle, proces koji traje. Mi se nadamo da ćemo jedan veliki dio posla odraditi do kraja ove kalendarske godine. Pa evo, pozivam i gospodina Mičudu i sve druge koji misle da mogu doprinijeti u tom smislu da nam se slobodno obrate, ako eventualno nisu uključeni ili smatraju da nisu dovoljno uključeni, da ih uključimo još aktivnije, jer definitivno vjerski turizam je kao takav, se nalazi u našoj trenutnoj strategiji turizma, i to je jedan od posebnih oblika turizma koji naravno ima velike potencijale. Slažem se sa svime što je rečeno ovdje, i zadaća nam je definitivno da ga razvijamo. Pa evo, nadam se da ćemo u 2030. godine, kad se okrenemo iza sebe, moći konstatirati da smo po tom pitanju jako puno napravili. Uistinu se nadam i to me raduje. Vratimo se malo na turističku sezonu koja je na izmaku. Vi se nadate da nije na izmaku, da će se ona produžiti još barem za mjesec do dva. Recite, što je s potrošnjom turista? Neki dan sam pročitao da prosječni turist u Hrvatskoj potroši oko 70 eura dnevno, dok u Francuskoj se taj iznos penje na 200 eura dnevno. Kako to promijeniti? Pa evo, ovako, dobro je pitanje i dobra tema je potrošnja ove godine, zato što, evo, mislim da to je informacija unisono koja dolazi iz turističkog sektora, da smo ove godine dobili jednu malo bolju strukturu gostiju i da imamo goste kao više potrošača. Ako pogledate procjenu prihoda u turizmu, trenutno su to samo procjene, izgleda da imamo negdje, zavisi kako u kojoj djelatnosti ili dijelu Hrvatske, ali da imamo i do 15% veću potrošnju u odnosu, recimo, na rekordne 2019. godine. Dakle, nekoliko je razloga zašto je to tako. Jedan od razloga je što imamo jednu akumulaciju novca koja se dogodila kod naših gostiju koji dolaze kod nas. Ljudi jednostavno nisu imali prilike da potroše, da se razvesele i potroše novac na sebe. Posjetit ću svih nas da u većinu zemalja evropskih i drugih zemalja u svijetu pravila su bila puno rigoroznija nego kod nas. Mi smo ipak bili dosta liberalni u našim mjerama. Potpunog zatvaranja je bilo jako puno, jako dugo je trajalo, ali kako recimo zapadne zemlje imaju dosta i razvijeno gospodarstvo i gospodarstvo koje se naslanja velikim dijelom na digitalizaciju. Dakle, bilo je omogućeno rad od kuće. Dakle, ljudi nisu nužno izgubili posao, radili su i dalje, akumulirali su sredstva i sad je došla prilika da dođu tu, da između ostalog dođu kod nas i potroše, i potrošili su puno više nego inače. A isto tako, s obzirom da je definitivno velik udarac pandemije na letove, dakle interkontinentalne letove, definitivno jedan dio Europljana koji bi putovao u nekakvim normalnim okolnostima na nekakve egzotične destinacije, recimo ili u Južnoj Americi ili u, ne znam, u Jugoistočnoj Aziji ili tome slično, Sejšeli i tako dalje, ne znam, Australija, Novi Zeland, da ne idem dalje, definitivno su odlučili ostati doma, ostati u Europi, tako da su između ostaloga i nas birali radi toga jer smo jedna od najkonkurentnijih destinacija bili i destinacija vrijedna dolaska. A što se tiče samih brojki, dakle, mi provodimo već dugi niz godina, dakle, Tomas istraživanje koje
u suradnji sa Ministarstvom turizma provodi Institut za turizam Republike Hrvatske i ovako vam situacija izgleda. Dakle, prosječna potrošnja gostiju u Hrvatskoj, dakle sad govorimo o brojkama iz 2019. godine i to na bazi cijele Hrvatske, ne samo mora Jadranske Hrvatske, nego uključujući kontinent, jer smo 2019. godine prvi puta to istraživanje proširili na cijelu Republiku Hrvatsku, dakle uključujući kontinent. Potrošnja je negdje otprilike 98 eura po gostu po danu. Kad pogledate to po strukturi smještaja, onda imate negdje otprilike gost koji boravi u hotelu troši prosječno čak do 142 eura. Gost koji je u kampingu je negdje otprilike 70 eura, gost u privatnom smještaju je negdje 87. Gost recimo u nautičkom turizmu, gdje smo mi izrazito konkurentni, gdje smo imali izvanredne rezultate ove godine, je preko 180 eura po danu. Dakle, ta potrošnja varira naravno po tipu smještaja i isto tako zemlje odakle nam gosti dolaze. Tako da mi i naše marketinške napore isto na određeni način kanaliziramo ili gledamo u kontekstu, dakle, i potrošnje i strukture gostiju koji nam dolazi iz te zemlje, ali naravno i iz po nekakvoj procjeni potrošnje. Dakle, to je potrošnja i ono što prihodimo, pozitivan utjecaj turizma na gospodarstvo općenito u Republici Hrvatskoj su nam uvijek neki od najvećih prioriteta. Tako da, to je definitivno dobar pokazatelj. Što je s radnom snagom? To je isto jedna široka tema o kojoj bismo mogli zasebnu emisiju napraviti, ali zanima me, imamo li je dovoljno? Govorimo o domaćoj radnoj snazi. Trebamo li stranu radnu snagu? Trebamo li je uvoziti? Kako stojimo s tim? Nažalost, nemamo dovoljno radne snage u Republici Hrvatskoj. To je jedan izazov koji je, recimo, poglavito bio izražen i došao do nekakvog svog vrhunca u 2019. godini, mada i 2018. je bila vrlo izazovna. I, nažalost, nismo jedina zemlja u Europi koja ima tu vrstu problema. Kad pogledate sve naše konkurentske zemlje u Europi, pa čak i na Mediteranu, svi imaju na određeni način problem sa radnom snagom i izazov. I ovo što mi trenutno radimo, dakle, u nedostatku domaće radne snage, onda jednostavno morate tražiti radnu snagu na nekakvim drugim tržištima. Dakle, mi smo pokušali napraviti taj jedan proces jednostavnijeg zapošljavanja stranaca koji dolaze, zavisi, dakle, imate i zemalja regije, ali isto tako imate i, ne znam, i Indijaca i Filipinaca i tako dalje. Tu nema nekakvog pravila. Pokazali su se zanimljivi primjeri. Ja uistinu imam različite informacije koje mi dolaze iz različitih dionika iz turizma, ali načelno govoreći, pozitivna su iskustva, jer ipak kad imate radnika koji dođe iz nekakve daleke zemlje, destinacije, dođe u drugu zemlju raditi, ipak mu je prioritet na poslu i fokus. Naravno, to su privremene mjere, da to tako kažemo, vatrogasne mjere. Ono što je nama bi trebalo biti, što jest naravno, cilj je da apsolutno svoje potrebe zadovoljavamo na svom domaćem tržištu, ali pazite, i to nije realno, jer mi smo zemlja koja je mala otvorena ekonomija u srcu Europe, jedan od razloga, jedna od velikih prednosti pridruživanja Europskoj uniji, jednoj zajednici europskih zemalja, između ostaloga i slobodan protok roba i usluga i mogućnost ljudima da kroz rad u drugim zemljama dožive druge zemlje, kulture i tako dalje. I ja osobno, kao neko koji je 10 godina proveo vanka, ne vidim u tome ništa loše, da pače. Vjerujem da svako ko ode vanka i skupi određeno znanje, iskustvo, radnu naviku, neko novo znanje, saznanje, tehnologiju, da donosi jednu određenu vrijednost Republiku Hrvatsku. Naravno, ono, tragedija je ako neko ostane i ne vrati se. Ali to je dio koji ne možete ni zakonski, ni dekretom, ni ovako, ni onako definirati, nego jednostavno podizanjem konkurentnosti, kvalitete života zemlje. I to je Hrvatska, dakle, nama je cilj da podižemo kvalitetu života, plaće i sve ono što s time dolazi, a onda će, ne samo da će Hrvati možda manje odlaziti, nego će biti, dakle, ta fluktuacija, migracija poprilično velika, dakle, i odlazaka i dolazaka, a ono što mi već imamo u Hrvatskoj, da smo mi isto tako privlačni građanima trećih zemalja, ljudima koji bi vrlo rado došli u Hrvatsku, zasnovali život, radili ovdje i tako dalje. Živimo u svijetu globalizacije, živimo kao članica Europske unije, u
u kojoj je to jedan od načina života. Evo, mi smo zahvaljujući tome, recimo između ostaloga, u jednom vrlo rekordnom roku Vlada Republike Hrvatske je omogućila i napravila vize za, za nomade, da tako kažemo, turističke ili digitalne nomade, a to su ljudi praktički kojima je jedan od načina i smisao života živjeti na različitim lokacijama u svijetu. Dakle, rade za neku firmu, su zaposleni u nekoj tvrtci, a nalaze se, mogu biti praktički radi bilo gdje u svijetu, bitan je samo recimo vrlo kvalitetna internet veza ili pristup. I to vam je svijet u kojem mi danas živimo. Tako da mi se tome moramo prilagođavati i to radimo. Na samom kraju smo emisije, idemo pročitati što su rekli naši gledatelji. Postavili smo pitanje na Facebooku zbog čega turisti u tolikom broju posjećuju Hrvatsku i po čemu se to razlikujemo od ostalih destinacija na Mediteranu. Gospodin Stanko Bilić, turisti nas najviše posjećuju zbog gostoljubivosti i ljepote obale, more i sunce su uvijek bili najveći aduti za hrvatski turizam. Imamo još koji komentar? Gospodin Jura Pavlić, gastronomija u Hrvatskoj je nemjerljiva s ostalim državama, bogatstvo i raznovrsnost delicija je nešto što je turistima nezaobilazni segment prilikom posjeta Hrvatskoj. Sonja Horvat, pristupačnost cijena je još uvijek bolja nego u ostalim državama Europske unije, turisti i dalje prepoznaju dobivenu kvalitetu za cijenu. Gospodine Glavina, vaš kratak komentar za kraj. Pa evo, jako fini komentari. Da, mi ovako, možda nekad smo malo prekritični na sebe i samo kritika je naravno dobra i dobrodošla i potiče nas da budemo bolji. Ali nekad smo možda malo i previše kritični jer gledamo stvari možda malo više previše crno ili bijelo. Kažem, evo, ja sam živio vani i znam iz svog osobnog iskustva i svega ono što sam vidio, mada sam bio recimo u Sjedinjenim Američkim Državama, zemlja koja je, jeli, u gospodarskom i kvalitetu života, dakle pojam razvijenog zapada i tako dalje, ali ima i određena kvaliteta života koja nama pruža se u Republici Hrvatskoj, koja nadmašuje onako možda ove nekakve same materijalne prednosti. Dakle, ima stvari u kojima smo mi jako dobri i svjetski konkurentni, između ostaloga to je i turizam. Definitivno smo kao zemlja jedno mjesto sa vrlo kvalitetnom, visokom razinom kvalitete života, dakle ne govorim sad nužno o materijalnim stvarima, to je ono u životu kad dođete taj fazu da gledate malo šire materijalnoga, da se nekako ta kvaliteta najviše i vidi. Naravno, nije lako ni ovdje mnogim ljudima, kao i svugdje na svijetu imamo tako, ali ipak mi nekako, ja bih volio reći, brinemo za sebe jedni za druge više nego što se to događa na zapadu. Ja uistinu to vjerujem i mislim da možemo biti optimistični i da trebamo biti optimistični i da trebamo se malo više i osloniti na naš način života, ono što čemu smo odgajani, brigu jedni za druge i za bližnjega svoga i čekaju nas, vjerujem, jako dobra vremena s obzirom da sve ovo što se sad trenutno u Hrvatskoj otvara. Gospodine Glavina, hvala vam puno na gostovanju izdvojenom. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite uz pregled dana koji slijedi. Sutra u izdvojenom s vama je kolegica Tanja Maleš. Laku vam noć. Papa Franjo se u nedjeljnom nagovoru u molitvi Anđeo Gospodnji osvrnuo na ulomak iz Evanđelja koji govori kako Isusovi učenici uzimaju hranu bez prethodnog tradicionalnog obrednog pranja. Farizeji i pismoznanci zbog toga negoduju. To nisu loše stvari, već dobre obredne navike, ali Isus želi vratiti vjeru u središte. I mi mnogo puta uljepšavamo dušu lažnim sjajem, vanjska formalnost, a ne srž vjere. To je opasnost religioznosti vanjštine. Izvana izgledati dobro, zanemarujući čišćenje srca. Često mislimo da zlo dolazi prije svega izvana, iz ponašanja drugih, od onih koji misle loše o nama, iz društva. Koliko puta krivimo druge, društvo, svijet za sve što nam se događa. Uvijek su krivi drugi. Krivi su ljudi, oni koji vladaju, nesreća i tako redom. Isus nas poziva da gledamo život i svijet polazeći od našega srca. Ako pogledamo unutra, pronaći ćemo gotovo sve što mrzimo izvana. I ako iskreno molimo Boga da nam očisti srce, tada ćemo početi svijet činiti čišćim, kazao je Sveti Otac. Nakon Angelusa pozvao je na post i molitvu za žrtve i stradale u Afganistanu. Kazao je kako u povijesnim trenucima kao što je ovaj ne možemo ostati ravnodušni, jer nas povijest crkve tome uči,
a ova nas situacija kao kršćane obvezuje na djelovanje. Izrazio je svoju blizinu stanovništvu venecuelske države Meride, pogođene poplavama i klizištima. Na kraju je uputio pozdrav članovima pokreta Laudato Si, te kazao kako će vapaj zemlje i siromaha postati sve ozbiljniji i alarmantniji, te zahtijevati odlučne i hitne mjere kako bi se ova kriza pretvorila u priliku. Polaganjem vijenaca kod spomenika suza u Glini počelo je obilježavanje Međunarodnog dana nestalih osoba i Dana sjećanja na nestale osobe u Domovinskom ratu. Hrvatska još uvijek traga za njih 1858. Program obilježavanja koji je održan u Glini na prostoru ispred crkve Svetoga Ivana Nepomuka organizirao je Savez udruga obitelji zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja. Suorganizatori događaja su Zajednica udruga hrvatskih civilnih stradalnika iz Domovinskog rata i Udruge djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja. Uz pokroviteljstvo i potporu Ministarstva hrvatskih branitelja, Sisačko-moslovačke županije, grada Gline i Hrvatskog crvenog križa. Program je počeo polaganjem vijenaca kod spomenika suza u znak sjećanja na sve nestale i poginule branitelje i civile. Svetu misu je predslavio sisački biskup Vlado Košić. Na svečanom obilježavanju Međunarodnog dana nestalih osoba i Dana sjećanja na nestale osobe u Domovinskom ratu sudjelovali su premijer Andrej Plenković, potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved i ministar vanjskih poslova Gordan Grlić Radman. Premijer Plenković zahvalio je Savezu udruga obitelji zatočenih i nestalih što su za mjesto središnjeg obilježavanja odabrali Glinu. Hrvatska ne smije nikada zaboraviti razmjere stradavanja, ne samo Banovine, nego i drugih krajeva opustošenih u Domovinskom ratu. Sve te žrtve trebaju biti utkane u kolektivno pamćenje hrvatskog naroda, jer njihovi životi cijena su demokracije i slobode koju danas imamo, rekao je premijer. Sama činjenica da smo se 26 godina od završetka rata okupili ovim povodom ukazuje na svu težinu i složenost pitanja nestalih osoba i na njegovu nedovršenost. Nažalost, tako je nakon mnogih ratova, mnogih sukoba, takav je slučaj i nakon Domovinskog rata. No, to ukazuje i na našu ustrajnost da riješimo ovaj problem i današnje okupljanje svjedoči još uvijek prisutnoj boli u srcima svih koji su u ratnim zbivanjima izgubili člana svoje obitelji. Svečano je bilo u malom goranskom mjestu Vode u Župi Gerovo u nedjelju 29. kolovoza. Po prvi puta pohodio ga je neki biskup, riječki nadbiskup koadjutor Mate Uzinić, koji je ovom prigodom blagoslovio obnovljenu kapelicu Svete obitelji Svetog Stjepana Ugarskog, te oltar, ambon i svetohranište. Kapelu, koja je bila sagrađena početkom 20. stoljeća, zapalili su 1942. godine fašisti zajedno s mjestima Vode i Mali Luk. Ostala je sačuvana samo slika Svete obitelji, koja je 2020. stavljena u okvir i nalazi se u kapelici. Na misi su suslavili župni upravitelj velečasni Ivan Marković i svećenik koji je danas na službi u Rijeci, a podrijetlom je iz Gerova velečasni Vjekoslav Kovač. U središtu nadbiskupove propovjedi bilo je ohrabrenje vjernicima, a posebno obiteljima, da je moguće s pouzdanjem u Boga ponovo izgraditi narušene odnose. Ne smijemo odustati od nasljedovanja Svete obitelji koja je slijedila Božji plan, ali i Abrahamove obitelji koji u svojoj nesavršenosti pokazuje da je moguće biti poput Nazaretske obitelji, rekao je monsignor Uzinić, te istaknuo poticaje pape Franje. U pozadini svake teške životne situacije, pa tako i onih teških situacija u obiteljima, se nalazi čovjek, muškarac i žena, nalaze se djeca sa svojim životnim pričama i ne smijemo onako paušalno prilaziti, nego svakom trebamo prilaziti sa Kristovim duhom i nikog ne smijemo osuditi. Trebamo poput Krista ne osuđivati, odbacivati ljude, nego im povijati rane, pokazivati im da im je Gospodin blizu i da ih zajednica crkve prihvaća. Ne smijemo zaboraviti da crkva jest obitelj, a obitelj crkva. Poručuje monsignor Uzinić, rekavši kako u primjeru ove obnovljene kapele možemo crpiti nadahnuće za svakodnevni život. Ali onaj tko zna da
nema odustajanja, da je brak, obitelj, nešto za stalno. Kad dođu problemi, on ne odustaje, kad se nešto sruši, on ponovno gradi. To je bitna razlika. Evo, neka nam primjer ove crkve pomogne i u tom smislu, kako bi i naše obitelji, usprkos poteškoćama s kojima se suočavamo, doista uvijek ponovno pokušavale, uvijek ponovno rasle, naravno uz pomoć Božju i onaj naš doprinos, kao što je izrasla ponovno i ova vaša kapela, crkva. Izgradnja nove kapele započela je nakon Domovinskog rata i napravljena je na temeljima zapaljene. Selo je bilo spaljeno, a ljudi odvedeni u logore. Oni koji su danas živi prisjećaju se. Tu su prvi dan zapalili pušište. Drugi dan su pršli, su nas sve uterali. Sve, s familijami, sve, djecu, sve. Maži i ženi, sve. I pršli su, su oni zapalili šiše, nas u Girovu. Girovi smo bili dva dana, smo šli po logor. Najprije smo bili Bakri, logori, pokaj su nas na Rab. Onda na zrabo Gonars, iz Gonarsa v Trevizu. Tu skuzi sam bo te se, unesam bo v logore. Prav italijanski logore. Prije nego što je obnova kapele krenula, dijelovi kapelice bili su čuvani u obiteljima. Ova prekrasna kapelica Svete obitelji Svetog Stjepana Ugarskog se gradi već tamo poslije Domovinskog rata i izgradnja je trajala puno godina. Evo tu je i prije mene župnik velečasni Ivan Troha zajedno sa župljanima gradio, a ja sam imao milost evo dovršiti i okruniti zajedno sa župljanima i mještanima Voda. Evo, tako da su se oni radosna srca uključili i što mi je iznimno drago da su čak i djeca zajedno sa roditeljima evo obnavljali, farbali, tako da su i oni se ugradili u ovu prekrasnu kapelicu. U to doba kad je bilo crkva je u biti zapaljena i svako je nešto uspio kući od slika i tih vrijednosti nekih pokupiti, tako je naš djed pokupio i zvono je došlo doma i to postojeće staro postojeće zvono koje je bilo na staroj crkvici je ponovo na novoj sad crkvici izloženo. Eto, i ono zvoni. Nakon liturgijskog slavlja, gerovski umjetnik Marijan Leš predstavio je svoj rad, Posljednju večeru, inspirirano istoimenim dijelom Leonarda da Vincija, no on ga je izradio u goranskom materijalu, drvu lipe. Bez obzira gdje danas živjeli, primjer zajedništva ljudi ovoga kraja očitovao se u trudu da se obnovi porušeno i udahne život mjestu koje je u Drugom svjetskom ratu podnijelo veliku žrtvu, a i u novije vrijeme živi sudbinu mnogih goranskih mjesta. Mnoge kuće u Vodama preko zime su prazne, no zajedništvo ne poznaje granice i obnovljena kapela Svete obitelji Svetog Stjepana Ugarskog primire da bez obzira na koje adrese živjeli, srce je uvijek vezano uz rodni kraj. Blagdan glavosjeka Svetog Ivana Krstitelja svečano je proslavljen u Župi Medviđa u Zadarskom zaleđu. Tada se u svom rodnom mjestu okupe Medviđari raseljeni diljem Hrvatske i svijeta. Taj je kraj, naime, doživio kroz povijest brojna neprijateljska osvajanja sve do Domovinskog rata i primjer je opstanka Hrvata u teškim uvjetima. A što će biti od našeg hrvatskog naroda, upitao je i predvoditelj slavlja, biskup Ratko Perić. Odlazimo, kao da je nekima više stalo do toga da se ne rađaju, a da više umiru. Iako nam je dragi Bog dao od stoljeća sedmoga predivno mjesto i kopna i mora, mi tražimo po svijetu gdje je naše mjesto. Ali vjerujemo da će Božja ruka biti nad svim hrvatskim narodom gdje se gotovo našao. Od nas se traži vjernost prema njemu, a Bog će ostati uvijek vjeran. Isus je rekao za Ivana Krstitelja: nema ga većega rođena od žene. Ovako dobiti pohvalu za živa Ivana. Ali onda Isus dodaje: a i najmanji u kraljevstvu Božijem veći je od njega. Ivan nije doživio Isusovu patnju. Ivan ništa ne zna o Isusovu križu.
Ivan nije razumio Isusovu šutnju na njegovo utamničenje. Ne razumijem kako se Bog prema meni ovako ponaša. Ja dobra, ja vjerna, ja idem u crkvu, ja spovijedam, ja pričešćujem sve, a nu? Nu uzeo mi sina. Jer ovako postavljaš pitanje Bogu kad dođe do gusta. Je li ovo Mesija? Je li ovo pravi? Ovo da Ivan pita. Ivan koji ga je vidio, koji je vidio presveto trojstvo, doživio glas očev, slavu i sjaj Duha Svetoga, njega pred sobom, na jedan put počeo ljuljati se. Zašto ne bi rekao da je Ivan imao potres vjere? Pa svatko od nas ima burne dane. Vjerujem, ne vjerujem, poluvjerujem, sumnjam. Pa ako Isus u Getsemanskom vrtu kaže, oče daj da mi mimoiđe ovaj kalež, pa šta bi htio da Ivan bude veći od Isusa? Ivan doživljava dramu svoje vjere, svoga pouzdanja, svoga znanja. Znam li ja toga čovjeka? I zna li on mene? Nema ga između nas ko nema kuckaja i vjere i nevjere i sumnje i svega što prolazi kroz nas u raznim prigodama života. Ivanova osobina, ja se trebam umanjivati da bi Isus rastao, simbolično se reflektira i u Božjem stvaranju. Da od dana svetkovine i rođenja Ivana Krstitelja dani postaju sve kraći. Dakle, dotad imamo duže dane, otada dani postaju sve kraći do Božića, kada opet noć postaje sve kraća. Tako da crkva prati tu i liturgiju samu, ali prati i kozmos, jer je Bog stvoritelj čitavoga svemira i na taj način upućuje i nama poruku i sam Ivan da ako želimo živjeti Krista, da moramo činiti ono što je Krist činio, da se lišimo sami sebe, jer je to jedini način da Krist raste u nama. Ulogu Ivana Krstitelja kako je molio i bio postojan, pa i vjerovao, jel, i sumljao ponekad, uvijek je ta glavna molitva, vjerujem, pomozi mojoj nevjeri, eto. Pa s tom vjerom i mi imamo, evo, ovako i nečaka i obitelj je velika, s tom vjerom smo i živjeli toliko godina isto i u Janjevu i pouzdati se u Boga i eto. Svetište predragocjene krvi Kristove u Ludbregu u posljednje nedjelje u kolovozu primilo hodočasnike, bolesnike, osobe s invaliditetom, medicinsko osoblje, karitativne i djelatnike Crvenog križa, a njima su se pridružili hodočasnici iz 10 župa Varaždinske biskupije. Hodočašće je započelo pobožnošću križnog puta koju je predmolio velečasni Leonardo Šardi, povjerenik za pastoral osoba s invaliditetom i njihovih obitelji Varaždinske biskupije, dok je svetomisno slavlje predslavio velečasni Dragutin Goričanec, povjerenik za pastoral osoba s invaliditetom Zagrebačke nadbiskupije. Monsignor Josip Đurkan, rektor svetišta predragocjene krvi Kristove, prije svete mise pozdravio je okupljene svećenike, medicinsko osoblje, karitativne djelatnike i djelatnike Crvenog križa, vjernike, posebno bolesnike. Najvažnija lekcija koju čovjek može naučiti u životu nije to da u svijetu postoji bol, već da o nama ovisi koliko ćemo koristi od nje dobiti i da nam je dopušteno pretvoriti je u milost. U bolesti trpi čovjekovo tijelo i duša, a dolazak Bogu, povjeravajući mu svoju patnju, moleći i pristupajući vrelu sakramentalnih milosti, je ispravan način kako vjernik može pomoći i svom tijelu i svojoj duši, ohrabrio je hodočasnike rektor svetišta. Predvoditelj slavlja, velečasni Goričanec, je pak u svojoj propovjedi istaknuo kako je važno bolesti, invaliditetu, patnji dati smisao. Bez križa ne možemo doživjeti slavu uskrsnuća. I kada nas neki križ zahvati, dobro se odmah posvijestiti. Negdje sam potreban da osim molitve još svojom patnjom pripomognem. Podsjetio je nadalje kako je blažena djevica Marija u Fatimi pozvala ne samo na molitvu, nego i na žrtvu za obraćenje grešnika. Molitva čini čuda u životima ljudi, ali ako je molitva popraćena žrtvom, još je snažnija. Nebeska hrana, Isus koji nam se u otajstvu kruha i vina daje, prevažna je za život vjernika, ovaj i onaj u vječnosti.
Zato se molimo, iskreno, i patnje životne križeve prikazujemo na tu nakanu, da nam se dobri Bog smilije i da nam ne uskrati nebesku hranu. Vremena koja živimo pokazuju veliku borbu zloga za duše vjernika, vjera se ismijava, vjernici su proganjani u svijetu, a sve to nećemo moći nositi ako nećemo svoju vjeru jačati u presvetoj Euharistiji. Završavajući homiliju, velečasni Goričanec je pozvao okupljene da u trenutku pretvorbe u Euharistiji koja slijedi probude u sebi vjeru. Predajmo sebe, Isusu, bližnje, svu situaciju koju jesmo, s punim pouzdanjem. Kad ću podignuti predragocenu krv u kaležu, vapimo tom smjeru. Isuse, čisti me ovako zmazanoga, prljavoga, nečistoga. Ni sam ne znam koliko sam nečist, griješan, prljav. Ti znaš, Isuse. Čisti me da budem sjajan onako kako bi ti htio da budem. Ovakvo pouzdanje i molitva Isusu iz mise u misu, barem jedan put jedno, će nas mijenjati. Isus će nas promijeniti, jačati nas na našem putu patnje, molitve i žrtve za vlastito posvećenje i posvećenje naših bližnjih, zaključio je svoju homiliju velečasni Goričanec. Paljenjem sirena u 15 sati i 25 minuta u svim vatrogasnim postrojbama obilježila se 14. obljetnica tragedije na Kornatima u kojoj je 2007. godine poginulo 12 osoba. Uz upaljene sirene, prema zapovjedi koju je izdao glavni vatrogasni zapovjednik Slavko Tucaković, postrojili su se svi pripadnici javnih vatrogasnih postrojbi, dobrovoljnih vatrogasnih društava i interventnih vatrogasnih postrojbi, koji su odali čast po kolegama, upalili svijeće te prisjetili 12 stradalih vatrogasaca čitanjem njihovih imena i prezimena. Sve vatrogasne postrojbe prisjetili su se i pripadnika dobrovoljnog vatrogasnog društva Stari grad Marinka Jurića koji je preminuo 29. kolovoza 2007. godine tijekom gašenja požara na Hvaru. Na Velikom Kornatu 30. kolovoza 2007. godine i poslije u bolnicama u Zagrebu i Splitu od teških opeklina umrlo je 12 vatrogasaca, pripadnika javne vatrogasne postrojbe Šibenik te dobrovoljnog vatrogasnog društva iz Vodica i Tisnog, a jedini preživjeli je vatrogas Frane Lučić. Za kornatsku tragediju sudilo se vatrogasnom zapovjedniku Draženu Slavici koji je dva puta oslobođen optužbi. Ministar obrane Mario Banožić izrazio je suosjećanje sa obiteljima poginulih vatrogasaca. Istaknuo je kako se s velikom tugom i boli prisjećamo tragične pogiblje 12 vatrogasaca iz Šibenika, Vodica i Tisnog prije 14 godina na Kornatu. I nakon toliko godina od ovog nemilog događaja moramo čuvati uspomenu na ovu veliku tragediju koja nije samo pogodila hrvatsko vatrogastvo, već i cijelu hrvatsku državu. Naša zadaća je učiniti sve što možemo da do ovakvih događaja više nikada ne dođe, naglasio je ministar Banožić.